Veliki pozdrav svima, 426% ste u plusu u ovom trenutku u projektu Conflux kojeg smo obradili u kripto istrazi prije par tjedana. I sad mi svi šaljete poruke što da radimo, da li će još rasti, da li ću prodati, kako, ćeš, kako ćemo se postaviti i tako dalje. U ovom kratkom videu samo ću vam reći ljudi, uvijek u kripto svijetu radite vaša istraživanja i vi donosite odluke. Da li ćete vi sada prodati, da li vam je 400% dosta? Ja ne znam koliko će vam vaša banka dati na godinu dana ako štedite novac. Ja ne želim vama signalizirati jer ništa na ovom kanalu nije kripto savjet niti kripto preporuka. Ja sam ovaj projekt našao, objasnio sam što mislim da će se događati, koji projekt je u pitanju, kakve ugovore potpisuju, u kojem pravcu ide. Sve se to dogodilo i vi ako ste tada ušli u taj projekt, u ovom trenutku ste 400% u plusu. U 24 dana vremena 400 posto ja mislim da je trenutak da ipak razmislite da uzmete malo profita da uzmete malo profita da ne, da ne gledate sad ići će u nebo, ići ćete moon. Neka idete the moon. Idite i vi sa dijelom te moon zajedno s njim ako bude išao. Međutim, što ako krenu prodaje? Što ako padne? Bilo bi vam žao da ne uzmete malo profita možda na ovom projektu. Tako da razmislite, projekt je ubio projekt je rasturio znači uh, imali smo četiri, četiri poteza u ovih mjesec dana ubili smo u sva četiri mnogi su zaradili nečije ne godišnje plaće nego nečije uh, plaće za nekoliko godina u ova četiri tjedna brutalne stvari se događaju i sada ipak vi razmislite vi donesite odluke ja ne želim sebe staviti u poziciju da vam ja govorim išta. Meni je drago vidjeti da ste svi u profitima, da ste u strašnim profitima, ovo nije za frkancija, ovo su ozbiljne stvari. Zamislite da Bitcoin ode 400%. Ja bih ga zaključio i bacio sam na neku iduću kriptoistragu, kopao po nekim novim projektima. Ne moramo mi raditi svaki dan kriptoistragu. Ja mislim da bi svi potpisali da mjesečno imamo jednu, dvije vrhunske i uspješne, a mi smo u mjesec dana ubili sa četiri poteza. Tako da, nemojte očekivati odmah sutra na novu. Možda će proći pet dana, možda deset, ali bolje raditi kvalitetno, postepeno, dane i noći potrošiti na projekt, njuškati, njuškati sa svih strana i onda kad ga imamo, e onda pa makar bilo u 92. minuti, ali ako zabijemo za pobjeda je naša. Tako da, čestitke svima, ubili ste s ovim projektom, čestitke još jednom, mi se vidimo uskoro, već u idućem projektu spremam nešto. Vidimo se.